video u novom vlogu, a danas idemo posjetiti prirodu u okolici Viteza u organizaciji planinarskog društva Zabrđe, gdje smo mi pozvani, tako da ćemo iskoristiti ovu priliku da im se pridružimo i da vidimo tu njihovu prirodu, pošto smo nekada već davno bili na njihovom planinarskom domu koji je jako lijep i koji ima jako lijep pogled, tako da ćemo sada ići opet. Danas nam je vrijeme malo lošije nego što je jučer bilo kada smo bili u Banja Luci. Magla je i hladno je isto kao jučer ujutro, minus 3-4 stepena, ali u svakom slučaju dobro smo obučeni, dobro smo pripremljeni, tako da nećemo imati problema sa tim. Nadam se samo da nam neće padati eventualno kiša i to je to. Ovo ništa, nešto drugo, ja bezobrazan. Jesam kraj dobar, nehak sam kod ušao. Sada nastavamo dalje. Sunce nam je već progrijalo kroz oblake, što je dobro. Evo nas, stigli smo koliko je sati, znači 15 do 12, krenuli smo oko 9, jel' tako? Znači blizu 3 sata, 2 sata, 45 sati. Evo je Vlaška gromla gdje smo bili na zadnjem izletu, sada je pod snijeg. A Vlaška dolina u magli. Evo nas za ručko. Pauza pa povratak nas. Završen pohod, sada je 1:30, vrijeme za polazak nazad. Odmorili smo se, ugrijali, tako da smo spremni za povratak. Podnožju. Vraćamo se nekim drugim putem, nije koji smo došli. Sada već vodamo neka 2 sata, nešto 2,5 sata. Mislili smo da smo blizu, zapravo nismo. Tako da imamo hoda još sigurno možda pola sata, po mojoj nekoj procjeni. Ovo je opriličan test zapravo za nas bio. Tako da što nismo davno hodali. U svakom slučaju lijepa tura. Bilo možda bolje da je malo ljepše vrijeme, ali nije, bit će drugi put. Tako lijepa nam priroda okruži. Iznenadila me ova rijeka koja nam ovdje sa svojim slapovima, a i količinom koja mi teče. I evo nas nakon 2,5 sata hoda. Konačno nam stiglo početne tačke. Vidno umorni, sada već blizu mraka jer je tačno 4 sata, znači krenuli smo oko 1:45. Znači nešto više 2,5 sata, odnosno 2,5 sata hoda. Dalje onda u tom nego što smo išli. A u svakom slučaju bilo je zanimljivo i interesantno. Vidimo se nekom od narednih vlogova ili šta već bude.